Ma neće, ne more poleti nigdje. I šta je to? A gdje je Zvonko? A Zvonko, on je uteka sad u Janjevo ovaj. A uteka je? Da, no. Onda na čijemo trošku? A ne, to je nas svi ovaj, komunalne firme, Grabo Grad, mi tu sudjelujemo jer nam ne trebaju novci ni za plaće, ništa, mi dobrovoljno radimo.